Šta radi Luka? Ej, Lukić. Ajde napšimo. Lukić. Ajde. Šta će? Ej. Šta ima tu? Didi. Didi. Ga, didi. Ajde. Šta piješ? Bravo. Luka! Ajde. Radi Lukić. Jećeš taso. Taši, ne, evo Luka. Ja sam u svakoj taci. Luka, kako si besan? A još da smo došli na nogu. Luka beži. A gdje je pametna glava? Gdje je pametna glava? Gdje je pametna glava? Gdje je nos? Gdje je nos? Gdje je nos? Gdje je nos? Luka, gdje je nos? Luka? Luka? Maka. Gdje je nos? Pa ne to! Nos, Luka. Gdje nos? Nos, Luka, nosić. Gdje je nos? Ne, čujem sad vas. Gdje nos, Luka? Tako lajza, blesi se pa da. Luka! Kume, ajde dođe preša. Aj sad, daj mi trčaš. Kaži dođe si. Kako Luka besan? Ruku da izvuče sam. Luka, šta radiš? Gdje nos? Gdje nos, Luka? Aj! Ova ne može više tu da sedi. Ajmo Sonja, idemo. I ono dole što se mogu razbila. Tamo dole su 500, ti od 10 bacila. I od 10, 100 od 50. Luka! Nama Lisa da mi pješta. Ha ha ha!